Ehi! Ehi! Ti stari! Gdje tu stambeni? Kaj? Jesi ti stari, gluh? Stambeni! Ja. Bicarbono! Skandal! Pozovu čovjeka na dužnost, a ne osiguraju mu stan! Pokazat ću ja njima! Ej, druškane, gledaj malo kud izljevaš. A što se motate ovuda? Motajući se ovuda, mi smo izgradili ovaj dom. U kojeg ste se vi izgleda uselili. Jasno. Tko ste vi? A ko ste vi? Ivan Ivanović, novoimenovani kulturno-prosvjetni referent. Od oslobođenja do danas vršio sam ove dužnosti. Čuvar biračke kutije. Referent Kotarskog poduzeća za ugostiteljstvo i turizam. Administrativni manipulant Peradarske zadruge. Trudbenik na polju fiskulture, a sada na polju kulture. Kursevi i tečajevi koje sam završio. Opći obrazovni tečaj, kurs za napredno pčelarstvo, kurs za ekspresne knjigovođe i masovnu reorganizaciju i... i tako dalje. Ivane Ivanoviću, stigli ste u zadnji čas. Ja se upravo spremam na službeni put. Duže povjereniče, od ovoga časa stavljam vam se potpuno na raspoloženje. Dakle, vi ste premješteni. A gdje se do sada službovali? U Frkljevcima, druže povjereniče. Mnogobrojne zahvalnice, pohvalnice, diplome govore o mojoj svesti.